Ja sam dosta u svom životu bio na neki način odjeljen od nekog života crkvene zajednice, pa i dosta, recimo i kroz srednju školu sam bio ovako dosta povučen i imao sam problema sa samopouzdanjem. No međutim, sve to Bog nekako uradio da evo recimo dođem do susreta sa mladima koji će te prihvatiti onakav kakav jesi. I tu sam zapravo shvatio kolika je moć vlastitog svjedočenja u današnjem svijetu. Postoji danas mladi koji, bez obzira na to tko si, što radiš, kakav si, odakle dolaziš, te prihvaćaju svoju zajednicu i na neki način mijenjaju tvoj život. I ja vidim sebe jednoga dana ne samo kao svećenika koji će držati mise i propovijedati drugima, već i svojim životom ići tamo gdje će biti potrebno. U bolnice, u radu sa invalidima, u radu sa mladima, ponajviše. U svijetu danas pogotovo smatram da je danas najvažnije raditi s mladima koji su obasuti s raznim ispraznim ponudama. A tako je lijepo vidjeti mlade koji svojim životom svjedoče u crkvi, pogotovo u radu sa onima potrebnima. I svjedok sam da danas takvih mladih ima, a i treba ih još više. Kroz svaki dan shvaćam koliki su moji propusti prema subraći, prema vlastitim odgovornostima u radu, u svemu i kolika je potrebna izgradnja i kolika je važnost na izgradnji samoga sebe u tome. A onda i poslije toga, poslije novicijata gdje ćemo biti poslani na nekakve apostolate, kolika će biti važnost upravo svjedočiti drugima, da ih prihvatimo, da im pokažemo kako je Krist ljubav. U razmišljanju da li da budem Isusovac, Kapucin, Franjevac, shvatio sam zapravo da svoj poziv najbolje mogu ostvariti u Isusovačkom redu.